Na prvoj sjednici ja sam komentarisao ovdje da Boban Perišić nije iz Sevojna. Jer Sevojno nema vakve. Njegovo ponašanje u skupštini grada Užica, ono je sram. Da ti nazivaš ovdje za ove odbornike, opozicije je glasalo blizu 2000 odbornika, 2000 građana. Da ih ti nazivaš fašisti, da ih ti nazivaš ustaše, da ih ti nazivaš blokaderi, još koje kakva pogrdna imena, znaš šta je bilo u skupštini. I smatram da bi trebali i da Sevojno zaslužuje boljeg predsjednika skupštine. Vi u skupštinu grada Užica niste otišli kao stranački aktivista, portparol stranke, niti navijač stranke koje pripadate. Otišli ste kao predsjednik skupštine gradske opštine Sevojno, tako ste i najavljeni. Umjesto toga mi smo dobar deo cijele skupštine gledali slušali gledali govor koji je više ličio na stranački miting. Izrekli ste puno uvreda i za to vas ja isto lično osuđujem. Predsjednik skupštine treba da bude predsjednik svih odbornika, a ne politički komentator opozicije. Nažalost, Boban Perišić je u prethodnom periodu pokazao upravo suprotno. Gotovo nakon svake sjednice gostuje na medijima bliskim vlastima gdje se ne bave rezultatima svoje stranke i lokalne vlasti, već broji odbornike opozicije. Komentariše ko je došao na sjednicu, ko je glasao protiv, a ko za. Ako već imate većinu, zašto vas toliko zanima da li nas je 5, 6, 7 ili 9? Nije problem koliko nas ima. Problem je što nas ima dovoljno da postavimo pitanja na koja nemate odgovore. Tražena je sjednica po hitnom postupku, s obzirom da nije ni rat, nije ni zavladala još uvijek nikakva glad, niti poplava, niti bilo kakva elementarna nepogoda. Dakle, vi ne možete po hitnom postupku zakazati sjednicu, ali s obzirom da, kao što sam obećao u svom prvom izlaganju kao predsjednik skupštine ovdje, da ću uvijek biti korektan i da ću dati šansu svima da iskažu, vi ste mogli da zakažete vanrednu sjednicu. Dakle, to je vaše pravo da zakažete vanrednu sjednicu, međutim, kažem u skladu sa onim što sam do sad radio i kako sam se ponašao prema svima vama i odbornicima i sa jedne i sa druge strane, htio sam da uvažim i da čujem koji su to vaši razlozi zbog čega zahtevate moju smenu. Čujem da je bilo to nekih komentara za tu cisternu, a ja ću se popeti na mjesec, ako treba da branim Srpsku naprednu stranku i politiku predsjednika Aleksandra Vučića.